Samo još čuno što nisu kod nas otišli, ono. Kaj, kod tebe, a? Nisam ništa čuo. Evo još, tamo iza njega. To. To oduze ta VM. Krivam. Ima skar. Baš hoćeš. Ne, tako smo mi imali tri ovaj. Znači, ovaj... A, neko se kađa. Ne. Trebamo prema krugu ići ravno, ali ovdje je previše brdovito. I ovo sad će krug derat. Šta skida? Samo trču, samo trču. Ja se healam, healam se. Ne, nisam stigao. Ne, šans. Dobro, trči. A ne, da gdje je krug. Koliko još imaš metka za AVN? Je danas ljudi, znači uz koliko, uz 8 promašaja moći ćeš pobijediti. Sad ne mojte skroz gore na vrijek. Da viš dok ćete snipe dok dođeš gore. Tam je lijevo, tam je logika. I na brdu vjerojatno. Da.
To, nice. Šta ti plivaš u zraku? Tu je lijevo lik, pazi, vjerojatno te vidi. Evi štrik naravno ispred tebe tamo. Imaš da manje šanse da očite prije vidjeti negdje da ležiš tamo. Prije. Četiri. Vjerojatno, dva tima i ti. A sljedeća brinda negdje. Ne. A.